Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ante Gotovina, 24 godine zatvora. Mladen Markač, 18 godina zatvora. Ivan Čermak oslobođen svih optužbi. Prvostupanjska presuda hrvatskim generalima šokirala je hrvatsku javnost i iako prvostupanjska donijela podosta tuge u našu i onako mučnu svakodnevicu, naravno osim generalu Čermaku i njegovoj obitelji koji je prije nepuna 2 sata sletio u Zagreb i već se nalazi u svojemu domu. Sljedećih sat vremena razgovarat ćemo o ovome danu, ali i svemu onome što je prethodilo i što slijedi nakon ovoga takozvanog dana D, koji bi mogao obilježiti hrvatsku političku budućnost i kratkotrajno, ali i dugoročno. Moji večerašnji gosti su Tomislav Ivić, ministar branitelja, Ante Nazor, povjesničar, Danijel Kotlar, umirovljeni brigadir, Ante Kotromanović, umirovljeni brigadir, te Žarko Puhovski, profesor na Zagrebačkom filozofskom fakultetu. Za početak predlažem da odmah odemo do Haaga gdje nas čeka naša Elizabeta Gojan, koju pitam jesu li se slegli dojmovi nakon početnog šoka generalima, nakon presude generalima Gotovini i Markaču. Pa nama novinarima mi ne smijemo ostati u šoku, ali moram priznati da su i insajderi u Haškom tribunalu ostali šokirani drakonskom presudom koju je dodijelilo sudačko raspravno vijeće kojim je predsjedao nizozemski sudac Alfons Ori. Moram isto tako reći da sam ja zapravo, iako kažem da nisam ostala u šoku, ostala pod dojmom krikova nevjerice koji su zavladali nakon što je sudac Ori pročitao presudu od 24 godine za Antu Gotovinu, krikova nevjerice, obitelji i prijatelja koji s nama dijele galeriju sudnice broj 1 na kojem je iščitana presuda generalima Gotovini, Čermaku i Markaču. Dojmovi su naravno sredili se prije svega za odvjetničke timove koji su odmah poslijepodne otišli kod dvojice sada već zatvorenika, više ne sumnjivaca, dakle generala Ante Gotovine i generala Mladena Markača. Posjetili su ih njihovi odvjetnici Luka Mišetić i Goran Mikuličić koji su s njima proveli poslijepodne. Rekli su mi, a bila sam sa obojicom, da su obojica vrlo mirno, smireno i hrabro prihvatila odluku. Odmah su sa svojim odvjetnicima krenuli u dogovaranje budućnosti. A budućnost je, naravno, podsjećam, ovo je bila prvostupanjska presuda, budućnost je žalbeno vijeće, budućnost je žaliti se na ovako tešku presudu. Do 29. srpnja odvjetnički timovi osuđenih generala imaju vremena pripremiti žalbu. Nakon toga žalbeno vijeće će razmatrati, dakle težak je još rad pred odvjetničkim timovima koji će trajati godinu do godinu i pol. U svakom slučaju sve treba biti gotovo do kraja 2012. dakle sljedeće godine, kada prema svemu, iako još nema potvrde, prestaje sa radom Haški tribunal. Jedan je kolega izračunao, ukoliko ne budu žalbe usvojene, da bi odležali u zatvoru 2/3 koliko je potrebno, general Ante Gotovina odležao bi do 2022. a general Mladen Markač do 2019. No ja sada kažem ovdje iz Haaga, ne treba gubiti nadu, ne treba biti očajan, ne treba gubiti živce. Haški je tribunal tijekom svojih godina rada dokazao da nema dosljednosti u njegovim presudama. Žalbeno vijeće može poništiti prvostupanjsku presudu i u drugostupanjskoj presudi donijeti sasvim drugu odluku. Dakle, mislim da apsolutno ima još nade i za generala Gotovinu i za generala Markača. Toliko iz Den Haaga. Elizabeta, hvala ti za sada, hvala Den Haagu. Ono što predlažem, poštovani gledatelji, da sada vidimo jest dolazak generala Ivana Čermaka koji odmah prvim zrakoplovom sletio u Zagreb i njegova prva izjava koju je dao na Zagrebačkoj zračnoj luci. Gledajte, u prvom redu u šoku smo svi skupa. To je bilo jedno veliko iznenađenje za sve nas. Ne? Pozdravio sam se sa Gotovinom i sa Markačem. Oni su svjesni da je ovo sve što se danas dogodilo, da to je jedna velika nepravda. I niko od nas to nije očekivao. Svjesni su da je to samo prvo poluvreme i da se moramo sad hladne glave u miru sjest, vidjeti gdje se pogrešilo u prvom dijelu, šta se nije obradilo kako treba, gdje su fulale obrane, gdje se uplela politika,
koja je to dokumentacija, šta je to što može pomoći u drugoj rundi. I tu trebamo baciti sve težište na to. Dogovorili smo sa dečkima da ću ja biti njihova produžena ruka vani i bit ćemo od kompletne pomoći u svim njihovim potrebama. Kako su oni primili presudu? Stoički, hrabro, a da je lako, sigurno nije lako niti jednom od njih. A niti meni, ne. Kakav osjećaj biti ponovno u Zagrebu, u Hrvatskoj? Gledajte, osjećaj, kad me neko danas pita kako se osjećaš, u prvom redu sam u šoku. U drugom redu, mučno. Ne mogu se ja osjećati dobro nakon svega ovoga što se dogodilo. Drago mi je da je, recimo, moja priča prva runda završila, jer meni isto čeka druga runda. A to znači da nakon 12 godina natezanja za Hagom, 4 godine zatvora, 3,5 godine kućnog pritvora, da je to gotovo. Ali ne osjećam se dobro. Ja mislim da se niko u Hrvatskoj posle ovoga što se danas desilo u Hagu ne može osjećati dobro. I da svi skupa moramo staviti glavi na kup i vidjeti šta dalje. Idete kući? Idem kući sa svojoj familiji. Kako ste vi osjećali jučer kada ste znali da ćete ili izaći danas na slobodu ili biti u zatvoru? Nitko od nas jučer nije znao šta će se danas dogoditi. Nitko. Nakon presude Gotovini, kako ste vi svoj čekali? Onog časa kad je sudac Ori izrekao presudu Gotovini, ja ne znam, onaj koji gleda televiziju vjerojatno vidi, ja sam bio u šoku. Ja zapravo ustao sam, nisam niti znao gdje sam. Jer to je jednostavno šok, ne možete vjerovati. Nakon, kad slušate suca Orija koji je zapravo pročitao final brief tužiteljstva. To je sve od riječi do riječi u završnoj riječi tužiteljstva. Od zločinačkog pohvata do svih onih navoda koje su unutra. Ne? Što vam je premijerka rekla sad kada se dočekala? Premijerki je drago da se ova situacija što se mene tiče završila. Ona je isto svjesna da sad treba svi staviti glave na kup i vidjeti šta napraviti u drugoj rundi. Vjerujete li sada u pravednost Haškog suda nakon svega? A ko to može vjerovati u pravednost Haškog suda? Hvala. Hvala. Evo nas ponovno u studiju, poštovani gledatelji. Na početku, gospodine ministre, mučna je tema, mučan je dan za mnoge, evo pomiješani su osjećaji, čuli smo i generala Čermaka, no jeste li iznenađeni, evo, kao član vlade presudom? Mislim da obični građani svakako jesu, no je li vlada doista toliko iznenađena, je li bilo ikakvih naznaka da će presuda izgledati ovako? Pa nije bilo nikakvih naznaka osim dobrim dijelom, ali tako, izjava odvjetničkih timova trojice generala. Naravno da smo očekivali presude koje bi bile znatno drugačije nego što smo to danas čuli, posebice u onom dijelu koji se odnosi na udruženi zločinački poduhvat. Moram reći da je danas održana i sjednica Vlade Republike Hrvatske na koju je pozvan i koju je nazočio predsjednik Republike i gdje je bilo prije svega riječi o tome što vlada može i što će poduzeti zajedno sa predsjednikom Republike, sa svim institucijama u Republici Hrvatskoj kako bi se pripremili i pomogli obranu sve trojice generala. Jer i ovaj slučaj, kao što je rekao i sada u vašem prilogu gospodin Čermak, kada je on u pitanju, nije gotov. Ono što treba svakako reći, da bez obzira na ovaj današnji dan, nakon kojeg smo svi pomalo razočarani jer smo očekivali naravno drugačije presude, ovo nije gotova stvar, slijedi drugo poluvrijeme i neki dan kada su me pitali za komentar onoga što očekujem danas u Hagu, rekao sam da je to samo prvo poluvrijeme i da bez obzira na presudu slijede žalbeni postupci, da će se ili odvjetnički timovi ili Haško tužiteljstvo žaliti na presudu, a mislim da će se sada i jedna i druga strana žaliti na presudu. Dakle, utakmica nije gotova, ne treba gubiti nadu, nego da pače vidjeti što možemo svi zajedno učiniti kako bi ova priča imala jedan sasvim drugačiji završetak nego što je danas na prvostupanjskom ročištu priča završila. Vlada će zatražiti ponovo da dobije status prijatelja suda i da svim pravnim mehanizmima, naravno koji su u skladu sa statutom Haškog suda, i naravno diplomatskim sredstvima pokušamo učiniti sve što je uistinu u našoj moći da se
posebice kvalifikacije iz presude promjene. I ja mislim da treba biti optimist unatoč ovom današnjem danu, da neka iskustva iz rada Haškog tribunala su nas i do sada u to uvjerila da u žalbama presude sasvim drugačije izgledaju i na tome treba graditi, ja bih rekao, jedan optimizam. Evo, zato ću odmah prebaciti se na brigadira Kotromanovića i odmah na početku reći da zaista razgovaramo bez bilo kakvih stranačkih razlika. Takav je trenutak, takav je dan. Vi ste ovo naravno i osobno doživljavali, radi se naime o vašim prijateljima, bliskim prijateljima. Umirovljeni ste brigadir, sudionik ste te akcije. Kako se zapravo osjeća, nažalost trivijalno je pitanje, ali čovjek koji je sudionik akcije koja je danas prvostupanjski, ponavljamo, ali ipak okarakterizirana kao udruženi zločinački pothvat? Pa uopće mi je teško govoriti o osjećajima, zato što mislim da mi koji smo i kotlari ovdje, koji smo radili skupa i zapovjedali toj operaciji, naprosto smo šokirani. Za mene je ova presuda definitivno sramotna, politička i neprihvatljiva. Ja ne mogu naprosto je priznati zato što sam upravo to što ste rekli bio dio oluje, a sada sam po presudi kotlar ja, sada vi sjedite sa dva potencijalna zločinca, Bajić sutra neka dođe pokuca na naša vrata i na zapovjednike. Mi smo isto krivi, šta ćemo mi sada? Mi smo dio tog zločinačkog poduhvata i mislim da to naprosto ne možemo to prihvatiti. Komparirat ću samo Vukovar. Vukovar, zločinačko udruživanje, nema ga, prekomandna uprava topništva, nema ga nigdje. Nema Miloševića, nema ministara, nema generalnog štaba, nema nikoga. Ovdje su povezali čitavi vrh, udruženi zločinački poduhvat, ali ću vam sada nešto reći. Tog poduhvata nije bilo. Zašto nije bilo? Zato što ni Kotlar, ni ja nikad nismo dobili zapovjed od Ante Gotovine. O progonu, paleži, pljački, destrukciji, ubijanju, ne znam što drugo. Naprotiv, svaki put i taj dan, prvi dan Oluje, u noć je dao začu. Držati raspored snaga, čuvati civile, čuvati vojnike.